Na općini Oraš i općini Domalja Šamac, ali rađene na općini Orak, vršili smo čišćenje kanalske mreže i izmuljivanje određenih kanala. Uz to smo naručili i projekte uređenja trase nove trase kanala Demerovac i nove trase za korito rijeke Tolise kroz Oštru luku u dužini od 5 km. U ovoj godini smo izvršili sanaciju i zacjevljenje kanala u Kostoču. Izvršili smo promjenu vododijelnice Kostočke bare i preusmjerili vodu iz Kostočke bare da može preko kanala Crnac doći do crpne stanice Tolis. Tim smo skratili put toj vodi otprilike za 10 km. Koji je značaj samo čišćenje? Zašto se to radi? Za kanal Kostočku baru smo radili to da bi spriječili probleme koji nastaju pri velikim oborinama što smo imali prošle godine, da bi spriječili potapljanje privrednih objekata koji se nalaze u Kostočkoj bari i da bi omogućili lakši protok vode, jer voda iz Kostočke bare po starom sustavu se cijedila na crpnu stanicu Đurića, ona je udaljena nekih 15 i 20 km. Treba vodi da ode do crpne stanice Đurića. Ovamo na crpnu stanicu Tolisa sad smo skratili taj put za duplo i što će omogućavati brže cijeđenje vode. Kanali su sređeni po svim elementima, uklonjene raslinje. Da, uklonjene raslinje na kanalu Kostoč. Zbog problema sa privrednim zgradama išli smo neko zacjevljenje od 180 metara gdje sa čim smo dobili i ljepši izgled kanala i funkcionalni sam kanal. Kada govorimo o tim kanalima, kolika je sada garancija da to raslinje neće rasti? Koliko mjeseci, godina? Pa mi planiramo sljedećih godina ako uspijemo vršiti i košenje tih kanala koje smo očistili, da nam se ne bi dogodilo kao na primjer na kanalu Grebnice koji je 76. godine rađen, sad ga ponovo radimo, da nam se ne bi dogodilo da te kanale jednom kad ih očistimo, izmuljimo, zaboravimo, da barem svake dvije godine izvršimo malčiranje raslinja koje je izraslo na stjenkama kanale u neposrednoj blizini s tim bi, kad bi uspjeli to ostvariti, smanjili bi ulaganje u ponovno čišćenje. Svaki taj kanal, ako ga ne očistimo jednom u 5 godina, on će svakako zarasti i smanjit će se protočna moć. Na samom terenu vidjeli smo i voda rijeke Tolis, skladili smo ih vidjeti. Da, pa trenutno ova godina je ekstremna godina po sušama. Uspjeli smo sve raspoložiti sredstava što smo imali u bazi tu vode da iskoristimo ovu sušu. Rijeku Tolisu sa ovim zadnjim projektom u suradnji s općinom Orašem. S ovim zadnjim projektom doći ćemo do kraja prvog projektiranog dijela koji je završao na 7. kilometru rijeke Tolise i naručili smo za sljedeću godinu projekat uređenja korita rijeke Tolise kroz Oštru luku u dužini 5 km. Tim bi omogućili da prvi put uredimo rijeku Tolisu, da u stvari od rijeke Tolise napravimo kanal koji će samo služiti za prihvat voda iz kanala koji povezuje Tinju. I kada bi se dogodilo da bude dosta voda, da ona jednostavno može proći do crpne stanice Tolisa i da može biti prebačena u Savu. I nećemo više imati obilježje rijeke Tolisa, da ona bude većim dijelom godine bara. Sada kad zaobalne vode dođu, one će jednostavno proći kroz Tolisu i većim dijelom godine rijeka Tolisa će biti u stvari su. Za iduću godinu planiramo krenuti taj u izvođenje tog dijela na rijeci Tolisi, ne znam koliko će biti, 1-2 km. Planiramo nastaviti kanal Grebnice u općini Domalja Šamac koje smo uradili ove godine u dužini 1 km. I planiramo završiti kanal Ritovi Struž u općini Očak.